Dobar dan i dobrodošli ponovo na kanal Recepti za sladokusce. Dobrodošli u još jedan novi praznični video recept. Kao što ste vidjeli u naslovu, danas ću da pravim jednu fenomenalnu čokoladnu tortu. Za fil za ovu tortu nam je potrebno 900 ml mlijeka, 10 žumanjaka, odvojila sam znači bjelanjke i žumanjke, 10 žumanjaka, 3 kesice pudinga sa ukusom vanilije, 320 g šećera i 3 kesice vanilijin šećera. Sada ću prvo da sipam mlijeko i šećer da prokuva. Od ovih 900 ml ostavit ću nekih 150 do 200 ml da mogu lakše da razmutim puding i žumanjke. Stavljam šećer. I nosim da se kuva. A dok šećer prokuva i mlijeko, ja ću da samo ovom ručnom žicom razmutim žumanjke. U žumanjke dodajem vanilijin šećer. I puding. I ovo mlijeko što sam odvojila. I samo lijepo sjediniti da nema grudica. I u ovo provrelo mlijeko dodajem ovu smjesu od pudinga i žumanjaka i miješam neprekidno dok se smjesa ne zgusne. Ringlu smanjiti na najmanje ukoliko koristite plinski šporet ili na neku srednju temperaturu na električnom šporetu. Sad kad je fil skuvan, vidite kako je gusto. Isključila sam šporet i odmah u ovako vruć fil dodajem 300 g čokolade za kuvanje. I miješati dok se čokolada ne istopi. Sad kada se sve lijepo sjedinilo, prebacit ću u jednu drugu činiju i ostaviti na hlađenje. Možete ostaviti činiju u vodu ili pokriti kesom ili prozirnom folijom. Za koru je potrebno 5 bjelanjaka, 100 g šećera, 100 g pečenih oraha i 1,5 kašika brašna. Orahe sam pekla 10 minuta na 180 stepeni Celzijusa i isjeckala sam ih u sjeckalici ovako. Ima i sitnijih i krupnijih komada. Vi naravno možete sjeckati ih i ručno. I sada ću prvo da umutim bjelanjke uz postepeno dodavanje šećera.
Evo, pogledajte kako je čvrsto. Žice ne moram prati jer ću još da mutim kora. I ovo umućeno dodajem brašno i orahe. I sada ću umiješati u stvari lagano špatulom. Ne mutimo, znači više mikserom ovaj dio. I sada ću ovu smjesu da prebacim u ovu tepsiju dimenzija 33 x 20 cm i nosim na pečenje na 180 stepeni Celzijusa u prethodno zagrijanu rednu. I na isti način pripremit ću i druge dvije kore. Možete ih praviti ovako od po 5 bjelanjaka ili tu drugu napraviti u velikom plehu od šporeta duplu mjeru. Evo, prva kora je pečena. Pekla sam je 20 minuta na 180 stepeni. Sada ću je izvaditi ovako, brže će da se ohladi. Ostavit ću je na papiru. U ohlađen fil dodati 250 g omekšanog maslaca ili margarina, omekšanog na sobnoj temperaturi i mutiti mikserom na najjačoj brzini dok se svi sastojci ne sjedine. Sada ću ovu koru koju sam pekla u tepsiji od šporeta podijeliti na dva jednaka dijela. I sada jedan dio prebacujem ovako na ovu tacnu. Fil ću da podijelim na 3 jednaka dijela. I
filujemo redom kora fil i dok ne utrošimo sve sastojke. Vi ako želite možete slobodno podijeliti fil u 3 posudice, ali ja neću, može i ovako. Ovo će sve fino da se stegne u frižideru dok malo odstoji. Sada tortu nosim u frižider na hlađenje na sat vremena, zatim ću je dekorisati. Evo, torta se stegla fino, sad ćemo malo dekorisati. Za dekoraciju sam istopila 100 g slatke pavlake ili ti pavlake za šlag sa 100 g čokolade za kuvanje. I sad ćemo ovako da je dekorišemo malo okolo. I evo, torta je gotova. Pogledajte kako fino izgleda, a i ukus je fenomenalan. To znam jer sam probala malo korice što je kao ćošak otkinula i malo ovog čokoladnog fila što je ostalo. Ova ide za poklon, tako da presjek nažalost trenutno ne možete vidjeti. Pokušat ću da slikam ukoliko uspijem, pa ću ubaciti negdje u sliku u toku videa. Vi ukoliko vam se ovaj recept svidio, obavezno stavite like, ostavite komentar i prijavite se na moj kanal. Vama je to potpuno besplatno, a meni će mnogo da znači. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećem video receptu. Pozdrav!